Nefi je urezao na ploče veoma svete i važne stvari. Nefi je ploče predao svome mlađem bratu Jakovu. Nakon Nefijeve smrti, neki Nefici nisu voljeli svoje žene kako bi trebali. Neki se Nefici počeše fokusirati na traganje za zlatom i srebrom. Bili su oholi i nisu se željeli pokajati. Jakov je pitao Boga što mu je činiti. Potom je onome što je naučio podučavao svoj narod u hramu. Jakov je podučavao da posjedovanje novca ne čini nikoga boljim od drugih. Podučavao je da bi ljudi svoje bogatstvo trebali koristiti kako bi odjenuli gole, nahranili gladne, oslobodili porobljene i pomogli bolesnima i onima u nevolji. Jakov je kritizirao ljude što koriste spise kao izgovor za svoje loše ponašanje. Poučavao je da bismo trebali poštivati svoje obitelji i ophoditi se prema njima na način na koji bismo i mi zaslužili njihovo poštovanje. Potom je Jakov svjedočio o Kristu. Nefici su obdržavali zakon Mojsijev jer ih je on poučavao da se raduju Kristovu dolasku. Jakov je potom ispričao alegoriju o pitomoj i divljoj maslini. U alegoriji je vlasnik vinograda primijetio kako mu odumire glavno maslinovo stablo. Vlasnik i njegov sluga pokušavali su spasiti to stablo. Suhe su grane stabla okresali i bacili u vatru. Potom su grančice sa pitome masline pricijepili na druga stabla. Grančice sa divljih maslina pricijepili su na pitomo stablo masline. U alegoriji se detaljno može pročitati što se s vremenom događalo s raznim granama i stablima. U posljednjem dijelu alegorije vlasnik vinograda pozvao je mnoge sluge da mu pomognu. Alegorija nam simbolično prikazuje kako će Izrael biti raspršen, pa kasnije sabran. Govori i o potomcima Lehija i Sarije. Jakov je poučavao da će oni koji će u posljednjim danima sabirati Izrael biti blagoslovljeni. Jakov nas poziva da se pokajemo i izaberemo put koji vodi u život vječni. Potom se pozdravio sa svojim čitateljima. Međutim, to nije kraj. Jakov je dodao još jedno posljednje poglavlje o muškarcu Šeremu, koji je propovijedao da neće biti nikakvog Krista. Šerem je tražio Jakova kako bi se mogao raspravljati s njim. Vjerovao je da će u ratu riječima pokolebati Jakovljevu vjeru. No nije mu uspjelo, jer Jakov je imao svjedočanstvo Duha Svetoga. Šerem je bio lukav, te zatražio znak Duha Svetoga. Bog mu je ispunio zahtjev srušivši ga na zemlju. Šerem je poživio još samo par dana, taman dovoljno dugo kako bi mnoštvu rekao da ga je đavao zaveo, te ih pozvao da se pokaju. Potom je izdahnuo. Mnoštvo koje je posvjedočilo Šeremovu pokajanju na smrtnoj postelji silno se začudi te popadaše na zemlju. Po ovom događaju mir se vrati među Nefice.